Srdačno vas pozdravljam. U ime knjižnica Grada Zagreba, Gradske knjižnice i moje osobno ime, posebna mi je čast i zadovoljstvo što danas otvaramo izložbu povodu 145. obljetnice početka profesionalne baletne djelatnosti u Hrvatskoj. Izložba će biti otvorena od 12. srpnja do 4. rujna 2021. godine i ja bih na početku evo, najavila i glazbenu točku harfistice Biserke Krčelić. Izvolite. Zahvaljujem na ovom lijepom glazbenom uvodu. Uz sve vas pozdravljam i ravnateljicu knjižnica Grada Zagreba, gospođu Višnju Cej, koja je danas s nama. Također pozdravljam i autore ove izložbe i djelatnike Gradske knjižnice koji su također sudjelovali u izvedbi ove zanimljive izložbe. Autori izložbe su gospodin Davor Šop i gospodin Mladen Mordej Vučković, a izložba je ostvarena u suradnji sa glazbenim odjelom Gradske knjižnice, s kolegicama, koordinatoricom glazbenog odjela Gradske knjižnice, Sanjom Vukasović-Rogač i sa djelatnicom glazbenog odjela Ivanom Jurenec. Sad bih dala riječ autoru izložbe, gospodinu Mladenu Mordeju Vučkoviću. Davoru Šopu, pardon. Izvolite. Dobar dan, ja sam Davor, tu je Mladen. Evo, pa najprije u naše ime zahvaljujem knjižnicama Grada Zagreba na ovoj ponudi i prilici da pokažemo to sve što smo pokazali u povodu 145. obljetnice Hrvatskog baleta koji je, kao što znamo, vezan uz praizvedbu opere Nikola Šubić-Zrinski i Ivana Zajca 4. studenog 1876. kada su prvi put na plakatu bile poimence navedene balerine i plesovi koje su one izvodile iz opere Zrinski i to je uzeto kao početak profesionalnog baleta u Hrvatskoj. A pod tom kapom zapravo mi smo dvije teme, odnosno tri teme obuhvatili. Prva je 100. obljetnica dolaska Margarete Froman u Zagreb u siječnju 1921. Druga tema je ova dokumentacija međunarodne karijere Ljubinke i Petra Dobrijevića
a kroz negdje u pozadini provlači se treća tema, to su migracije kao paradigma u baletnoj umjetnosti. Naime, otac Margarete Froman bio je Šveđanin, glazbenik, trubač koji je iz Švedske emigrirao u Rusiju kao glazbenik, dobio angažman u carskim kazalištima i on je ostao. Njegova djeca, Margareta i njezina braća Maksimilijan i Valentin koji su bili plesači, Pavel koji je bio scenograf i Olga pianistica, oni su pred revolucijama prije 20-ih pobjegli iz Rusije, emigrirali i tako došli do Zagreba. Poslije Margareta Froman i braća svi su zapravo 55. i opet iz Zagreba emigrirali u Ameriku gdje ona je umrla. Početkom i sredinom 50. godina jedna velika skupina hrvatskih plesača iz Zagreba, njih čak 15, što se poslije više nikada neće ponoviti, su također emigrirali u Europu, po svijetu, afirmirali se i zapravo velika većina njih je ondje i umrla. Tek ih se nekolicina vratila, samo među njima i Milko Šparenblek i Ivica Sertić i još, kažem, 15 drugih naših baletnih umjetnika. Tako da su se Ljubinka i Petar Dobrijević nakon te velike skoro 40-godišnje karijere u inozemstvu gdje su bili uvijek na istaknutim funkcijama rukovođenja baleta u znamenitim baletnim institucijama, oni su se isto vratili u Hrvatsku i danas počivaju na Mirogoju. Što se tiče izvora svih ovih izložaka, Mladen i ja, mi pošto se bavimo glazbenom publicistikom, operi i baletu i tu smo se negdje afirmirali, tako da smo zapravo dobili te tri ostavštine. Znači, ostavština Margarete Froman koju je ona kada je odlazila u Ameriku povjerila na čuvanje obitelji Šir. To je na kraju došlo k nama. Sa gospođom Ljubinkom Dobrijević smo imali neki plan da bi se neka monografija napravila, ali nažalost ona je dosta naglo i brzo umrla, tako da je onda njezina sestra nam također predala tu dokumentaciju svu, a ova dva kostima su to je sačuvala Ana Roje i njezina obitelj poslije, to nam je njezina nečakinja također povjerila na čuvanje, tako da smo sretni da smo sve to zapravo mogli pokazati sada. Te dvije haljine zapravo opet na neki način povezuju te dvije teme, jer one nisu iz ove Fromaničine predstave Romea i Julije, koja je vrlo važna i značajna, koja je postavljena 1948. jer je to bila druga ili treća postava Romea i Julije na svijetu, nakon Brna gdje je proizveden i nakon Lenjingrada, gdje je naravno postigao svoj uspjeh. Nego je kad su Ana Roje i Oskar Harmoš prešli u Split, onda su oni tamo postavili Romea i Juliju, to su ti kostimi iz te predstave, Jagode Bujić, a Petar Dobrijević je tada nastupao kao Romeo, kao partner Ane Roje, dakle on je te haljine držao u rukama. Pa evo tako se to sve nekako lijepo povezalo i drago mi je da među svim tim izložcima ima stvarno nekih rariteta. Evo, na primjer, je originalni ugovor Margarete Froman sa Milanskom skalom za postavljanje prvi put u Italiji orašara. Imamo simpatičan suncobran iz Dječjeg carstva gdje je Margareta uvijek uz cijelu svoju bogatu karijeru radila sa djecom i jedna od njezinih učenica je gospođa Beata Devčić-Domić, naša prijateljica koja nam je ustupila za izložbu taj suncobran iz predstave Tri djevojčice. Zatim postoji pismo Milke Trnine koje sad prvi put pokazujemo javnosti kojim ona čestita jubilej Margarete Froman 1941. Ima tamo jedna mala čestitka Ive Rajića, isto joj čestita na svim umjetničkim užicima koje je pružila našoj publici. Zgodna su ta dva mala leitmotiva, to što sam spomenuo Milansku skalu, znači prvi orašar u Italiji što je radila Margareta Froman, još je postavljala balet u operi Satko i u Giocondi. A Dobrijevići su onda, ne znam, 40-ta godina poslije, prvo je Petar Dobrijević bio ravnatelj baleta Milanske skale dvije godine zajedno sa Klaudijom Abadom kao intendantom, a Ljubinka Dobrijević je onda 96. 7. bila glavna baletna majstorica, pa su ti njihovi programi
rada u skali. Ima također su, imamo 4 originalne skice, kostimografske skice Pavela Fromana, Margaretinog brata, za nekoliko predstava. Onda imamo originalne fotografije, fototonke, uglavnom iz 20. godina. To je doista ovoga raritet koji se isto prvi put prikazuje. Ovaj recimo crveni tu plakat je sa praizvedbe posvećenja proljeća 61. Dakle, Petar i Ljubinka Dobrijević su 20 godina surađivali sa Morisom Bežarom i zajedno su s njim osnovali i pokrenuli onaj poznati ansambl balete 20. stoljeća. Sudjelovali su u njegovu radu, najprije kao plesači, zatim kao pomoćnici umjetničkog ravnatelja, baletni majstori. Evo, Ljubinka Dobrijević je znamenite svjetske balerine podučavala bolero. Ovo je sad bilo zgodno što je gospođa Krčelić svirala taj ulomak iz bolera uz ove slike tamo gdje Ljubinka pleše bolero u tim karakterističnim svim pozama. I dakle, Dobrijevići su imali uvijek tu jednu ulogu, kako bi se reklo, u drugom ešalonu u smislu organizacije baleta i u hijerarhiji, ali su 40 godina bili u glavnim svjetskim ansamblima, Skala, balet 20. stoljeća, Bavarska državna opera u Minhenu, ne znam, Cirih, u Saarbrückenu su osnovali baletni ansambl. Uvijek su dakle imali ta važna mjesta u promicanju baletne umjetnosti. A svakako što je za nama svima važno, to je Margareta Froman koja 21. dolazi u Zagreb. Dakle, imamo onaj period od Zrinskog, od 876. do 921. kada se samo u 4 godine, to je od 894. do 898. postoji baletni ansambl kao takav, kao pravo formirani baletni ansambl za vrijeme intendanta Stjepana Miletića. On je kad je preuzeo vođenje HNK, koje je podigao na europsku razinu, sebi postavio plan da će stvoriti baletni ansambl i to je ostvario. I nažalost, poslije toga je financijski propao pa nije mogao nastaviti. Dakle, to je prvo razdoblje baleta kao stvarno koji je imao, bio negdje koji ostali, mogli bismo reći, europski ansambli po sastavu i po repertuaru koji je izvodio. To su bili onda najviše ovoga baleti Jozefa Bajera koji su se u to vrijeme izvodili, bili popularni, jer Labuđe jezero nije bilo poznato onda izvan Rusije u to vrijeme. Prije toga i poslije toga do 21. u HNK postoje plesačice, balerine, plesači, tako više kao pojedinačno, kao neke mali ukrasi u operi. To čak je August Šeno, a to baš nije dobro gledao na to, on je to dosta kritizirao, da je to sve bilo nekako nezgrapno i čak možda i diletantski. Do 21. kad dolazi Margareta Froman sa tom svojom trupom, koja je otišla iz Rusije, uz nju i njenu braću, tamo je bilo još 5-6 plesačica i one zapravo, i njih odmah u Zagrebu primaju, kažu dajmo vam angažman, ostanite tu, i on, zapravo iz te trupe i uz te domaće plesače, one koji su dalje u buduće dolazili, stvara se baletni ansambl u smislu profesionalnosti, kontinuiteta, zamaha u radu, u stvaranju repertoara, dakle, što je dovelo do danas, dakle, u tih zadnjih 100 godina. A sam doprinos Margarete Froman našem kazalištu je neizmjeran i epohalan, jer je ona prvo koreografirala 50-ak baleta, baletnih večeri, samo čisto baletnih. Zatim je kao operna redateljica se afirmirala i režirala je, ne znam, 60-ak opereta i opera. Još u 70-ak drugih opera i opereta je koreografirala baletne brojeve u režijama drugih redatelja. Od 20-ih godina hrvatskim kazalištem vladaju kao redatelji, kao neprikosnoveni uzori i autoriteti. Trojica, to su Ivo Rajić, dr. Branko Gavela i Tito Stroci. I zapravo i uz njihovu tu veličinu, Margareta Froman uspjela se afirmirati i nametnuti kao operna redateljica i negdje njima uz bok stati u tim svojim ostvarenjima.
Ona je također mnogo radila sa djecom, to sam već spomenuo. Imala je u svojoj prvo privatni svoj baletni studio u svojoj kući. Zatim je vodila to Dječje carstvo, to je bila jedna dječje kazalište koje je bilo vrlo popularno i omiljeno i odgajalo je djecu kao novu kazališnu publiku i svima koji su to prošli, to je ostalo u jednoj neizbrisivoj uspomeni za cijeli život. Onda je bila još i umjetnička škola koja se službeno zove Umjetnička škola Ustaške mladeži, ali mi kažemo samo Umjetnička škola. Dakle, to je bila druga institucija na kojoj je podučavala i uopće kad pogledamo kolika je bila ta produkcija kazališna, znači kroz 20. i 30. godine do rata, to je bilo, kazalište imalo veliku scenu u HNK i malu scenu u Gaveli današnjoj. To se po dvije predstave na dan izvodile, to je bio posao od jutra do mraka. I tako je to Margareta sve napravila i podigla naš balet i onda je 55. negdje u to vrijeme, naime njezina braća su već početkom rata, oni su emigrirali u Ameriku, vjerojatno od straha pred ratom, kao što su otišli iz Rusije pred straha, isto pred ratom i revolucijama, i onda je ona odlučila se njima pridružiti 55. sa sestrom Olgom, koja je bila pijanistica, koja je isto znači surađivala s njom cijeli život kao korepetitorica baletna, i kad je došla u Zagreb, Olga je upisala studij klavira na konzervatoriju u glazbenom zavodu, tako da ona prva diplomantica profesora Svetislava Stančića. I mislim da sam sve rekao što je trebalo. Eto, hvala vam lijepa. Evo, gospođa Biserka Krčelić je izvela ovaj lijepi ulomak iz Bolera, a sada će nam još izvesti jedan medli kombinaciju tema iz Labuđeg jezera i Orašara, i to u svojem vlastitom aranžmanu. Thank you.
Dobar dan, pozdravljam sve prisutne u ime glazbenog odjela i zahvaljujem ravnateljici knjižnica grada Zagreba što je svojim dolaskom uveličala ovo otvorenje. Davor Šop i Mladen Mordej Vučković tijekom više desetljetnog praktičnog iskustva i publicističkog rada u području glazbeno-scenske umjetnosti surađivali su i ostvarili zapažene izložbe u Muzeju grada Zagreba, u Muzeju za umjetnost i obrt. Mislim da se svi sjećamo one velike izložbe o Željku Jureši koju smo neki i višekratno posjećivali. Pojedinačno ili zajedno, autori su brojnih monografija o hrvatskim vokalnim i baletnim umjetnicima. Upravo zahvaljujući njima, danas imamo monografije Ruže Cvjetičanin, Ane Roje, Sonje Kastel, Vesne Butorac-Blače, Blaženke Cigić-Mikić, Željka Jureše. Oprostite, prvenstveno autori, što je ovdje nemoguće sve nabrojati. Jer tu su još i članci u časopisu Kretanja, te nakladnički, urednički pothvati i rad u okviru društva za promicanje glazbe, plesa i glazbeno-scenske umjetnosti Hilarion. Zahvaljujem autorima izložbe na ovoj lijepoj suradnji, na lijepim riječima i na tome što smo ostvarili uspješan suradnički odnos pri postavi ove izložbe. Glazbeni odjel Gradske knjižnice predstavio je odabrana notna i AV izdanja iz svog fonda. Među njima se nalazi prvo izdanje opere Nikola Šubić-Zrinski Ivana Zajca iz 1884. godine. Faksimil autografa baleta Imbreg s nosom Krešimira Baranovića i partitura orača Jakova Gotovca koja je nama značena jer ona ima skladateljev potpis i posvetu Silviju Bombardeliju. Hvala kolegici, muzikologinji i knjižničarki Ivani Jurenec na pripremi i obradi građe, strpljenju, pedantnosti i predanosti. U pripremi izložbe sudjelovali su i drugi djelatnici Gradske knjižnice. U svoje i Ivanino ime zahvaljujem Sari Đapo, koja je pomno pregledala sve tekstove, i Mariji Pip na grafičkom oblikovanju plakata. Zahvaljujem na trudu i pomoći Mariji Šavorić i Draženu Jerkoviću, te Marku Šikiću, koji nas upravo snima, a kasnije će napraviti film. Ima još nešto što se obično ne spominje, a to je da svakoj izložbi doprinos daje jedna osoba bez čijeg stručnog pregleda i sugestija o vizualnom identitetu niti jedan plakat ne može otići u tisak. To je voditeljica Gradske knjižnice, Ismena Meć. Hvala Ismena. Zahvaljujem gospođi Biserki Krčelić na glazbenom nastupu. I na kraju zahvaljujem svima vama koji ste uveličali ovo otvorenje i pozivam vas u ime autora koji su sada tu pa ih se može još i svašta pitati da razgledate izložbu. Hvala.